Poštovani predsjedniče gradskog vijeća, gospodine Topiću, poštovani gradonačelnice, gospodine Kraljeviću, poštovani cijenjeni uzvanici, dame i gospode. Jedan dominikanac, bijeli fratar, vidite, ja sam bijeli fratar, Šveđanin, započeo je jedne nedjelje svoju propovijed riječima. Onaj koji nije naučio izgovoriti riječ hvala, još nije ni započeo živjeti. Ja sam tu riječ odavno naučio, pa je on za mene lijepom i svečanom trenutku želi izgovoriti na poseban način. Hvala vam. Hvala vam što ste donijeli odluku da mi danas dodijelite javno priznanje zlatnu plaketu grb grada Širokoga Brijega. Zašto baš meni? U 81. godini sam života i u 55. godini svećeništva. Vrlo kratko vrijeme živio sam u Širokom Brijegu, u mojim Uzarićima. 1954. braća Franjevci su me uputili u samostan Bijelih vratara na otok Brač i mjesto Bol. U klasičnoj dominikanskoj gimnaziji u tom Bolu stekao sam, položio sam ispit zrelosti i veliku maturu, da bi 1957. bio zaodjenut u Dubrovniku u bijeli dominikanski habit. Poslije novicijata, to je godina kušnje i redovitog studija filozofije i teologije u Dubrovniku i Zagrebu, zaređen sam za svećenika 18. prosinca 1964. To je bio dan moga rođenja. Da bi danas, kasnije, poslije tog ređena, 20. prosinca, četvrta nedjelja adventa, slavio svoju mladu misu u Širokobriješkoj crkvi. Taj dan, na Maloj Gozbi, u samostanu braća Franjevaca, izgovorio sam sljedeće riječi. Ponosan sam što sam rođen na ovom hrvatskom hercegovačkom prostoru koji je natopljen krvlju mučenika. Svima je dobro poznato o kojim mučenicima je riječ. Od toga dana pa sve do danas Široki Brijeg je moj ponos. Kao hrvatski misionar od godine 1969. do 1991. obišao sam čitavi svijet. Sve zemlje, uključujući i daleku Australiju i Novi Zeland. U svim svojim nastupima, euharistijskim slavljima i predavanjima koja sam često održavao, neprestano sam svjedočio da hrvatski narod ima neotuđivo i nezastarivo pravo na svoju državnu slobodu. Uvijek sam naglašavao s ponosom da sam Širokobriježanin. U svakom četvrtom Hrvatu koji je bio prisiljen napustiti svoje ognjište i poći tuđi svijet, crkva je gledala polagano umiranje nacije. Zašto? Izvan rodne grude, naše kako vjerski, tako i nacionalni identitet bio stavljen u pitanje. Hrvat kad izgubi svoje vjersko i narodno ime, izgubio je sve. Činjenica je da se povijest ponavlja. Danas je na svim hrvatskim prostorima problem broj jedan demografsko pitanje. Na tisuće obrazovanih mladića i djevojaka s fakultetskom spremom, a ponekad i cijele obitelji, napuštaju svoja hrvatska ognjišta. Povratkom u domovinu godine 1991. početkom Domovinskog rata, nastavio sam slobodno navještati radosnu vijest Boga slobode, onako kako sam to naučio u slobodnom svijetu. Godine 2000. predvodio sam misno slavlje na Veliku Gospu u Širokobriješkoj crkvi. Protumačio sam vjersku istinu o Mariji dušom i tijelom uznesenoj na nebo. Neki od ovdje nazočni sigurno svirali na toj svetoj misi.
U propovedi sam citirao riječi blaženog mučenika Alojzija Stepinca, kad je on vidio našu širokobriješku crkvu, kad je bio u širokom brijegu, nadahnuto je kazao, o kad bi se mogla prenijeti u Zagreb. Što je htio reći blaženik? Blaženik je ovim riječima htio pokazati da svi hrvatski prostori moraju biti povezani. Htio je reći da se jedan širokobriježan treba osjećati u Zagrebu kao u svojoj kući, a isto tako i jedan Zagrebčanin ovdje u širokom brijegu. Ovo moje tumačenje neprijatelji Hrvatske su shvatili kao provokaciju. Bio sam napadnut u svim medijima. Proglašen sam zagovornikom mijenjanja državnih granica. Ako su te granice neprirodne, treba ih mijenjati. U Svetom pismu stoji da vjera i brda premješta. Ako brda premješta, mogla bi i granice mijenjati. Ali se postavlja pitanje, važno pitanje, kakva je naša vjera? Hrvatski misionar velečasni Eugen Beluhan u Španjolskoj napisao knjigu Stepinac govori. Knjigu je tiskao hrvatski general Vjekoslav Max Lugunić. Na strani 48. stoji da je blaženi Alojzije Stepinac povodom svoga imenovanja za zagrebačkog nadbiskupa kazao, važan citat, u ovoj nadbiskupiji ima ljudi pametniji, bolji, svetiji, učeniji od mene, kojima bi ova nadbiskupska stolica više odgovarala nego me, ali naći jednoga koji je spremniji od mene dati žrtvu Hrvatsku, hrvatski narod, tako ga nećete nikada naći. Poštovani predsjedniče Gradskog vijeća i poštovani Širokobriješki gradonačelniče, evo završetka mog kratkog govora. Ako ste uvjereni da je Široki uvijek bio i ostaje moj ponos, ako doživljavate moj način navještanja Božje riječi i Boga slobode kao moje trajno zagovaranje neotuđivog i nezastarivog prava hrvatskog naroda na državnu slobodu, ako je sve to bio razlog da mi danas dodjeljujete javno priznanje zlatnom plaketu grada Širokoga, hvala vam od svega srca. I dragi prijatelji, na kraju, moja želja. Pođimo svi stopama blaženog Alojzija Stepinca, dopustimo sve da ima i pametniji, i bolji, i svetiji od nas, ali nikada ne smijemo dopustiti da nas neko natkrili, nadmaši u ljubavi prema hrvatskom narodu. Hvala vam od svega srca. Sveta vam svjetovina Gospe na nebu uzvesene, dana grada Širokog Brijega.